Pozdrav ljudi, evo nas u Minecraftu. Danas ćemo praviti izbacivač strjela. Trebat će vam strjele, crveni kamen, repeater, streljač, izbacivač, kofa lave i kamen. Počnemo. Znači, kopajte jednu dubinu, zagradite. I gore 3. Evo ga. I ovdje probijemo 2. Ups, ne tu. Tu. Stavimo streljač, stavimo. Tako. Ovdje gore stavite lavu. 3 kofe lave, tako. Lava ne može proći vam, što je tu rupa. Onda ovdje izbijete jednu. Tako. Postavite crveni kamen gore. Tu i tu. I tu stavite samo malo polugu stavite. Gdje poluga? Samo malo poluga. Stavite polugu, on će vratiti. Hoće. I napunite ovo strijeljama. I stisnite. Uz 2 strijele izbaciva. Ima jedna fora, sad uradite ovako, tu povežete crni kamen, vamo. Ovdje stavite blok 1, to je 2. Ovdje crveni kamen i ovdje repeater tu. Sad ćete izbaciva 3 strijele. I sad ako se neko napadne, na serveru znači ograđa. Ovo ću. Idem da ubrzamo. Evo nas, kazate na primjer, tu je lava i tu je neki neprijatelj. Tu vi samo dođete tu, opet stavite ove prozore, a ovo zaogradite da se ne vidi. Tako, stavite tu prozore, vi ga vidite i samo klikćete ovo i ubit će ga. I to je bilo to ljudi, vidit ćemo u sljedećem videu, preživljavanja na serveru. I pozdrav, ovo sam kuću pravio u prošlom videu, uploadao sam ga, subscribeujte, lajkujte, šerujte klip i pozdrav u sljedećem videu.